Vinkovačke jeseni od zlata, to je gnizdo čestitih Hrvata. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Radost sela kontinuirano djeluje od 1981. godine. Njeguje izvorni folklor Sisačke Posavine i Pokuplja. Trenutno broji 48 članova svih uzrasta i u svojim koreografijama obrađuju običaje s pristupom pučkom crkvenom pjevanju. Nastupili su na smotrama u Đakovu, Brodu, Ogulinu, Metkoviću, Gospiću, Bjelovaru, dva puta na međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu, a u Vinkovcima ovo im je treći nastup. Redovito zauzimaju istaknuto mjesto među izvornim skupinama. Ajmo. Još jedan pljesak za Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Radosti sela. Kud Širokopoljac, Širokopolje, Osječko-baranjska županija, osnovan je 1974. godine. Ova udruga okuplja ljubitelje folklora, djecu, mladež i starije koji njeguju folklornu baštinu Slavonije i cijele Hrvatske. Svake godine nastupaju na svojim, kako oni to vole reći, đakovačkim vezovima, svetkovini tradicijske kulture, a sudjelovali su i na manifestacijama u Australiji, Italiji, Češkoj, Mađarskoj, Srbiji, Bosni i Hercegovini, Grčkoj te diljem svijeta. Organizirali su dva humanitarna koncerta u Đakovu, organizator su međunarodne smotre izvornog folklora u Širokom polju, memorijalnog koncerta Ivan Lončarević te dječje smotre folklora grada Đakova. Kud Ivan Goran Kovačić iz Ivankova, Vukovarsko-srijemska županija, jedno je od najbrojnijih i najaktivnijih društava Vukovarsko-srijemske županije. Tradicija rada društva datira od 1937. godine, kada je osnovano pod nazivom Seljačka sloga, a 1963. godine djeluju pod današnjim imenom Kud Ivan Goran Kovačić. Organizator je mnogih priredbi za mještane Ivankova, poput pokladne povorke i manifestacije pod nazivom Sve se čaje okupiše. Gostovanja društva također su brojna. Izdvajamo tek nastupe na međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu, Vinkovačkim jesenima, Đakovačkim vezovima. Stala nogom na potegu, pa sve veli neću, a na kuma namiguje da se kola kreću. Odavno smo graničari stari, čuvali smo granicu na Savi. Kulturno-umjetničko društvo Graničar iz Gunje, jedan posebni pljesak. Eto, sjećamo se, nažalost, one poplave. Ovo, nažalost, nisu došli. Ipak imamo ovdje sada etno udrugu
Branko se malo zbunio, sad će on to vratiti nazad. Imamo mi kud, Fran Galović, Peteranec. Jedan veliki, veliki pljesak za društvo osnovano 1999. godine u sklopu udruge žena Peteranec. Organizatori su smotre folklora Peteranski šlingeraj. Osim djelovanja na polju pjesme i plesa, organiziraju etno izložbe. Sudionici su županijskih smotri Đakovačkih vezova, Vinkovačkih jeseni, smotri u Pragu, Ohridu, Salzburgu, Rimu, Krakovu. Snimili su televizijske priloge za Hrvatsku radio televiziju, gostovali u emisiji Lijepom našom, izdali knjigu o baštini svoga mjesta, organizirali radionice za djecu i učenike, te pokrenuli postupak zaštite Peteranskog veza Filea. Evo još jedan pljesak za kut Fran Galović iz Peteranca. Eto naših graničara sa Save iz Gunje. Kud graničar Vukovarsko-Srijemska županija. Počeo sam pričati o onoj katastrofalnoj poplavi, ali ni to ih nije moglo omesti da nastave čuvati tradiciju i običaje svoga kraja. Dolaze nam s lijeve obale velike rijeke Save. Voda je izvor života, Gunja je izvor kulture. Prije 635 godina sagradili su Franjevci svetište Gospi u Šumanovcima u Gunji. Svetište skrovite Gospe Šumanovačke i sada u hrastovoj škumi prima hodočasnike. Gunja i ostalih osam...